Dobar dan. Danas ćemo vam pokazati mogućnosti spajanja Power Pivota sa Power View-om. Ova datoteka ovdje u Power Pivot prozoru možemo vidjeti da postoji određeni model iza nje. Ako pogledamo na diagram view, vidjet ćemo i tabele koje su povezane i koje čine ovaj Power Pivot model. A današnja tema je prikazivanje spajanja Power Pivot modela sa jednom novom funkcionalnošću u Excelu, a to je Power View. Power View se dodaje kao na insert tabu, kao poseban pogled, odnosno kao mjesto za izradu Power View reporta. Odmah je povezan na Power Pivot model i jednostavnim dodavanjem Power Pivot polja odmah gradimo izvještaje. Način izrade izvještaja možete ovako kratko vidjeti. Dodat ću sad županiju. Mogu seliti, povećati na cijeli ekran, smanjiti i birati između nekoliko vrsta prikaza ovog izvještaja. Dati naslov. Mogu dodati, kliknuvši van, napraviti novi izvještaj koji će također biti povezan sa zajedničkim filtrima, dodavanjem fields i recimo da ćemo uzeti ne iz vremena nego iz usluga, naziv usluge. Ovaj ovdje prikaz možemo promijeniti iz tabličnog, imamo dva tablična prikaza trenutno. Formatirat ćemo ih tako da se bolje vide jedan i drugi. Ovaj prikaz ćemo formatirati kao matrix. Vidite, onda se doda posebno totali, ali možemo ga pretvoriti i u map prikaz. Za tu priliku morat ćemo županiju proglasiti da je potrebno i ulocirati. Maknut ćemo grupe proizvoda i ubrzat će se iscrtati lokacija. S obzirom da imamo neke nepoznate županije, stavit ću županiju u filtre, drag drop vidite ovdje, kliknut ću da se uključe sve, ali ću isključiti ove nepoznate županije i pogledat ću raspored mojih prodaje po županijama koji je ovdje reprezentiran veličinom kruga. Osim toga, mogu dodati još u, na primjer, grupe usluga iz proizvoda u filtar. I sad, kako mijenjam pogled, tako vidite da se dinamički mijenja i izvještaj koje usluge su povezane s tim proizvodom, u kojim županijama je šta prodano. Također, jasno, neku mogu i isključiti, ali to ovdje ne želim napraviti. Power View pruža niz različitih drugih pogleda na podatke i definitivno predstavlja određen korak napred prema u izvještavanju i analizi podataka unutar samog Excela.